Pozdrav svima, ja sam Duška, vi ste na kanalu Duškina kuhinja i dobro mi došli. Danas ćemo praviti posnu, nešto posnu, znači posne trgance. Ovdje imamo brašno, imamo 300 grama oštrog brašna i tu ćemo staviti ovako jednu žličicu soli. To ćemo izmiješati i dodat ćemo vodu. Ovdje ima 150 ml vode. Mislim da će trebati sve. Odmah ćemo uzeti da mjesimo rukom. Znači to treba dobro zamijesiti rukom. Možda da još malo zatreba brašna, a možda i ne, zavisi od brašna. Ovdje izgleda neće trebati, ja to već, to je staro jelo iz mog kraja, mislim iz mnogih krajeva, ja se ga jako dobro sjećam, jer smo ga voljeli svi, a ja pogotovo, ja inače volim tjesteninu, tako da domaću najviše, ovu kupljenu baš i ne. E, samo dobro zamijesite tijesto. Evo vidite, kad ste ovako sve ovo brašno, ja sam to mjesila i sve sam brašno mjeseći iz ove posude pokupila. Evo vidite, nema ništa. Tako, sad ćemo staviti na radnu površinu i sad ćemo nastaviti mjesiti rukom. Da to dobro umjesimo, da dobijemo jedno glatko tijesto. Do tada mjesite. To koliko dugo, to ćete vidjeti sami. Znači ovdje ima 300 grama oštrog brašna, 150 ml vode i jedna kafena žličica soli. Kad smo ovako umjesili tijesto, brašno možda malo može da varira. I vi njega možete razvaljati. To vam samo pokazujem, onako razvaljati ga recimo i onda rezati neke oblike. Međutim, ja to nisam nikada radila, ja sam uvijek ovako zamijesila tijesto. Ovo je znači posno tijesto, ja imam na kanalu to, ali nije posna varijanta, barem za onoga ko posti bez jaja i bez mliječnih proizvoda. Tamo ima jaje, ovdje nema jaja, znači samo brašno, sol i voda. Ja to ovako sad malo rastanjem samo rukom i ovo negdje bi trebalo podijeliti na, eto ja ću podijeliti na tri dijela. I svaki dio ću ovako malo rukom razvući. Ovo je posno, znači tijesto, potpuno posno tijesto. Danas u videu pokazujem domaće posno tijesto. Možete malo i ovako na. S
stavila sam lonac i vodu, stavit ću sol i naravno to ćemo sačekati da zakuha. Ovdje sam morala upaliti svjetlo, ovdje mi je gore napa pa mi se slabo vidi. Znači tu je voda, ima dosta vode, to je veći lonac. I sad ćemo staviti ovako, evo, za jednu žlicu soli. Sad ćemo sačekati da voda prokuha. E, kad nam je voda proključala, sad ćemo ovako, evo vidite, ovako. Znači, kidate trgance, možete veće, možete manje. Kuhajte jedno 5 minuta, recimo, svega zajedno. E, ja sam sad otišla od kamere, uglavnom ovako, evo. Tako ćemo nakidati sve. Op, da se malo požurimo. Evo, gotovi smo. Izmiješat ćemo, kako smo rekli, otprilike negdje kuhat ćemo jedno 5 minuta. Tjestenina nam je pri kraju, znači to su trganci, posni trganc ili posna tjestanina pripremljena po obliku koji vi želite. Sad ćemo pripremiti ovako jednu cjediljku i tu ćemo, naravno ja ću staviti to u sudoper, vi to ne vidite, ali jednostavno ću ovo izliti u sudoper, u cjediljku, tako da voda ode, neću ispirati ništa, samo ću pocijediti. Evo, jednostavno sam izlila vodu u sudoper i odcijedila sam trgance. Kažem, to je postna tjestenina. U dalje, ovaj dalje video neće biti postan, pošto ja ove trgance danas neću praviti u postnoj varijanti. Ovo je mast, saft od pečenja, da tako nazovem. Dvije žlice, vidite, ono se sada grije. Sad ću tu staviti trgance. Stavila sam tu i sad ću to izmiješati. Evo, ja sam to izmiješala. Sad ćemo ugasiti vatru. Znači, ovo je bolje od svake tjestenine koju kupite. To sigurno. Eto, ja ću sad to poklopiti. Tjestenina je posna, ja se moram ponoviti. Na ovaj način ne, ali vi samo napravite posnu tjesteninu i radite na koji god način vi želite. Lijep pozdrav svima i dobar tek!